Profesionalno pravosuđe i izvršnu vlast koja je do vrata ukopana u pljački. Pljački hep-a, pljački plina. Pljački koji će platiti sve građanke i građani ove zemlje. Imamo vladu koja šalje specijalnu policiju na radnice. To je realnost Hrvatske danas, 14.7.2023. godine. I umjesto da o tome razgovaramo, vladajući misle, HDZ misli, Plenković misli, da će sve to moći potrpati pod tepih time što će Sabor otići na godišnji odmor. E pa neće. Nećemo dopustiti da se ovim stvarima ne raspravlja. Nećemo dopustiti da se tisućama, prije svega radnica u pravosuđu, oduzima plaća, a da ovdje u Hrvatskom saboru nitko o tome ne govori. I zato, naravno, da ne možemo nastaviti sudjelovati na ovoj sjednici gdje država gori, a mi se pravimo, odnosno HDZ se pravi da se ništa ne događa. Hvala.